Jučer je održana 8. po redu sjednica Županijske skupštine. Zbog odsutnosti predsjednika Županijske skupštine Marijana Kustića, sjednicom je predsjedao njegov zamjenik Zlatko Fumić. Uobičajeni aktualni sat potrajao je srazmjerno kratko, ali s mnoštvom konkretnih pitanja na koja je uglavnom odgovarao župan Darko Milinović. Na skupštini je izvršena promjena dnevnog reda, pri čemu je nakon aktualnog sata donesena odluka o visini turističke pristojbe po osobi i noćenju i visini godišnjeg paušalnog iznosa turističke pristojbe za općine i gradove na području Ličko-senjske županije za 2021. godinu. Ali bi molio prije nego eventualno prekinemo ovu sjednicu i nastavimo, da ipak odradimo jednu točku dnevnog reda. Da vam kažem zašto. To je treća točka dnevnog reda, donošenje odluke o visini turističke pristojbe po osobi i noćenju i visini godišnjeg paušalnog iznosa turističke pristojbe za općine i gradove na području Ličko-senjske županije za 2021. godinu. Naime, o čemu se radi? Mi do petka moramo donesti odluku o visini turističke pristojbe. Ako je do petka ne donesemo, zakon kaže da ide minimalna turistička pristojba po svim općinama i gradovima. To znači da pojedine općine i gradovi kod nas će izgubiti, zapravo ne općine i gradovi, nego turističke zajednice, bi izgubile prihod neke čak do 2 miliona kuna. U ovom prijedlogu imate na klupe, ima nekih općina i gradova, dakle većina njih zadržava turističku pristojbu na visini razini od ove godine. Da danas ne donesemo tu odluku, onda bi neki, velim, izgubili čak i do 2 miliona, neke turističke zajednice izgubile do 2 miliona kuna. Ova je odluka jednoglasno prihvaćena, a o ostalim najavljenim točkama dnevnog reda Skupština će raspravljati u nastavku sjednice naredne srijede. Čuli smo čuo sam se ja sa predsjednikom Županijske skupštine i on je bio u Americi, nadamo se da nam nije donio ovaj koronavirus novi, bolje da danas nije došao. Malo šale, ali evo, želim Mariju, predsjednik Skupštine, što brže ozdravljenje. Ja bi molio da ova točka, jel, kako sam i obavješten da bi ovu sjednicu prekinuli pa bi nastavak bio u srijedu, jer zbog toga što se klub vijećnika HDZ koalicije i partnera nije iz objektivnih razloga mogao sastati, ja to razumijem. Milinović je još jednom istaknuo da nije donijeta ova točka dnevnog reda, neke zajednice bi izgubile velika sredstva, te nije bilo prostora da se donošenje ove točke odgodi. Na aktualnom satu sjednice Županijske skupštine Ličko-senjske županije vijećnik HSU-a Ivan Božinović postavio je pitanje vezano uz sigurnost domova za starije i nemoćne uz naglasak na nedavnu tragediju u Andrijaševcima gdje je poginulo 6 osoba. Evo, moje pitanje upućeno je gospodinu županu iz razloga što smo svjedoci da je kroz neko kratko vrijeme u Andrijaševcima u Oroslavlju kod Zagreba izgorio jedan privatni starački dom. Umirovljenici su jako zabrinuti. Kod nas u našoj županiji ima nekoliko takvih domova. Pa mene sad zanima situacija. Da li ste vi upoznati sa tim? Da li oni imaju rješenja za uporabu? Da li oni imaju ove uporabne dozvole? Da li su prekapacitirani? Kakve su kontrole kod tih privatnih domova ili udomitelja? Odgovarajući na ovo pitanje, župan Milinović je izrazio sućut obiteljima nesretnih staraca i definirao stanje privatnih domova u Ličko-senjskoj županiji. Ono što županija ima ingerencije nad privatnim domovima, pa i nad ovim domom na županijskoj razini, je utvrđivanje minimalnih tehničkih standarda. Dakle, županija u svojoj ingerenciji nema mogućnost kontrole smještaja, je li prekapacitiran. Jedino ono što ima, još jednom ponoviti, prije nego što se dom otvori, dati rješenje o minimalnim tehničkim standardima. Pa ću spomenuti taj novi dom koji će se otvoriti na području Ličko-senjske županije, što i ja pozdravljam. Naša komisija je izašla i utvrdila minimalne tehničke standarde. On nije zadovoljio standarde što se tiče kuhinje, ali ima zakonsku mogućnost da sklopi ugovor sa jednim ugostiteljskim objektom koji će pripravljati hranu za dom umirovljenika
i ako to ispuni, dobit će minimalne tehničke standarde, odnosno rješenje Ministarstva socijalne skrbi. Milinović je istaknuo da županija nema mogućnost provjere prekapacitiranosti privatnih domova, no bez obzira na ingerencije koje ima, to jest nema, tražit će sastanak s vlasnicima privatnih domova. To sam planirao idući tjedan, sastati se ili barem telefonski porazgovarati sa vlasnicima privatnih domova, jedan je Krišpolje, jedan je Novalja, čini mi se, i tražiti od njih podatke da mi dostave rješenja. Ja ću vidjeti kakva imaju rješenja i tražiti od njih podatke koliko ima smještajnih kapaciteta, odnosno koliko imaju štićenika, i ukoliko utvrdim da se nesrazmjer između minimalnih tehničkih standarda i pravilnika, koje opet kažem ne donosi županija, ja ću reagirati prema resornom ministarstvu. Dakle, zaključno, mi smo u ingerenciji, dakle, davanja dozvole za minimalne tehničke standarde. To vam je otprilike za oni koji nisu u tome da po štićeniku mora biti određena kvadratura, da mora imati određene sanitarne čvorove, da mogu imati toliko i toliko štićenika. I dakle, ako te uvjete zadovolje, mi izdajemo rješenje o minimalnim tehničkim standardima, što je njima uvjeti da dobiju i da mogu sklopiti ugovor sa Ministarstvom socijalne skrbi. Dodao je još jednom da će sljedeći tjedan, iako nije u njegovoj nadležnosti, prekontrolirati stanje u privatnim domovima na području županije, te ako utvrdi nepravilnosti ili naznake nepravilnosti, prijaviti nadležnom ministarstvu. Pozvao je još jednom sve one koji imaju saznanja o istom da ga obavijeste. Noć prvaka okupila je kremu najbolje od najboljeg hrvatskog motociklističkog športa na dodjeli trofeja i zlatne kacige za 2019. godinu. Primilo ih je 30 aktualnih šampiona u isto toliko motociklističkih disciplina voženih na stazama diljem Lijepe naše. Među najtrofejnijim klubovima u kategoriji seniora su Križevci i Jaska. Motociklista godine je Mate Jaroš, dok je najbolja motociklistica Mija Ribić. Veteranski motokras prvak Hrvatske je Drago Marović, vozač kluba TRP Marović iz Rakovog Potoka. Ja sam motokras disciplina, peti puta sam državni prvak, znači sad sam treći put za redom i to je zlatna kaciga i prije još dva puta. Znači pet puta ukupno sam državni prvak u veteranima. Gotovo bez konkurencije su bili vozači cross country i enduro utrka iz Otočca. Vozili smo ove godine discipline extreme enduro, cross country i super enduro, u kojima smo bili u sve tri discipline prvi. Imamo preko 30 članova u klubu. Među najboljima u motociklističkom športu naše zemlje su i vozači iz Hrvatskog Zagorja. Ja bih se htio pohvaliti svojim uspjesima. Prva Hrvatske klasa MX2 u Supercrossu i prva Hrvatske klasa MX2 u Motocrossu. To su bili moji ciljevi koje sam htio ostvariti za prošlu godinu. To je ostvareno i nadam se idućoj sezoni još jače i još bolje. Jedna dobra atmosfera, jedna prekrasna večer. Ovdje su bili prvaci, prvaci u motociklizmu Hrvatske, prvaci svih 16 disciplina, brojnim klasama, preko skoro 200 nagrada smo se podijelilo, što govori o velikom broju vozača, govori o velikom broju timova, govori o velikom broju klubova koji se natječu, i posebno mi je zadovoljstvo da su danas priznanje išlo u jednom dijelu u Slavoniju, znači gdje nam je najbolji motociklista Mate Jaroš, motokrosista. Veseli nas da je gotovo cijela Hrvatska obuhvaćena s ovim nagradama, znači od Istre, Primorja, Like, Sjeverne Dalmacije, mogu reći, Slavonije, Prigorje, Zagorje, Zagrebačkog prstena, tako da jedino ono što malo nam fali, a to je Južna Dalmacija, znači Split, Dubrovnik, no dobro, oni su u automobilima. Nadamo se da ćemo vratiti i motocikliste u Hrvatski motociklistički savez u natjecanja, jer sjećamo se rado i Pribudića i Aljinovića i Ivana Šole i svih drugih vozača koji su dolazili s juga. Kako je istaknuto na noći prvaka 2019. Hrvatskog motociklističkog saveza u Jastrebarskom, ove se godine očekuje sudjelovanje hrvatskih vozača na moto utrkama na prvenstvu Europe i prvenstvu svijeta. 2019.
će preuzeti Zdravko Višak. Maleno selo Lokvice u Gorskom Kotaru, kao i većina Brodmoravica kojoj pripada, danas dijeli sudbinu ruralne Hrvatske lošim demografskim i gospodarskim stanjem te odlaskom mladih. S druge strane, i ovo selo krije zanimljivosti koje govore o sjaju minulih vremena u ovome dijelu Gorskog Kotara. Putniku namjerniku zastat će dah kad ugleda vile u Lokvicama koje su biljeg vremena s početka prošlog stoljeća. Mi se nalazimo u selu Lokvica, selo sa 30 kuća i danas 30 stalnih stanovnika. Mjesto je specifično toliko i za goranske razmjere, posebno što su prije Prvog svjetskog rata i ovdje izgrađene dvije vile. Izgradili su brati, sin i otac, obitelji Srkoč, koji su bili u Češkoj vrlo vješti kućarci. Podsjetimo, kućarci su bili u ta vremena vješti putujući trgovci koji su uglavnom po selima nudili najrazličitije potrepštine. Kućarci iz Gorskog Kotara posebno su uspješno trgovali i u ondašnjoj Češkoj. Tamo su došli do određenih sestava, vratili se ovdje, tu iza naših leđa, tu je bio veliki podrum vinski, prodavali vina iz Visa. Donja vila je imala, mi smo zvali ovaj objekat, obzirom da je nešto više od ovoga donje vile, zvali smo je Gornja vila ili i Donja. Uz ove vile vezani su i romantični događaji onoga vremena. Ova vila se zvala Vila Herminka. Po čemu? Jer je jedan od njih, mlađi sin, on je maloljetno djevojku zgodno dopeljao iz Češke pred rat. On se za nju oženio i dao je naziv samog objekta prema njoj. Znači, to je očito bila jako velika ljubav. Ti objekti su doživjeli velike promjene iza Prvog svjetskog rata, utoliko što je Donja vila predana bratu od vlasnika Gornje vile, Srkoča Andrije, i on je razvio posao trgovine. Vlasnici ovih vila kao trgovci opskrbljivali su cijeli ovaj kraj. Bila je posebno razvijena trgovina vinom. Jedan od njih je sagradio ovdje jedan bogati podrum, u skladište vina. Otpremalo se vino vagonima iz stanice Skrat i Brod Moravice na češke adrese, jer bile preštimano u ono vrijeme. I na taj način se on isto održao, možda ne toliko bogat koliko je postigao sa kućarenjem u Češkoj, jer on je, kad se tamo doselio, radio je nekoliko godina, u tom vrijeme uz oca, otac i sin, su stekli toliko veliko bogatstvo, evo da su oni, vratiši se iz Češke, mogli izgraditi tako dva važna objekta. Vile su i danas ukras ne samo Lokvica, već i ovoga dijela Gorskog Kotara, a znamen su i vremena u kojemu su vrijedni stanovnici toga kraja svojom umješnošću i radom u njega donosili napredak.